Matematika 3. Nema autora koji bolje predstavlja Alfinu tradiciju stručnosti od profesora Josipa Markovca. Mnoge su generacije svoje prve matematičke korake napravile baš uz njegove udžbenike. I tako u nizu od 40 godina. Udžbenik Matematika 3 čine 2 dijela, a njegov sadržaj obuhvaća sve odgojno-obrazovne ishode nastavnog predmeta matematika te doprinosi razvoju matematičkih kompetencija. Ovaj udžbenik sadrži jasnu strukturu kako bi se učenik lako snalazio pri uporabi. Kada se uči jednostavniji nastavni sadržaj, tada je na početku motivacijski zadatak s prikazom postupka rješavanja. A radi li se o usvajanju složenijih matematičkih postupaka, prvo su zadani zadaci za podsjećanje koji služe kao priprema za usvajanje novoga sadržaja. To učeniku olakšava praćenje nastave, usvajanja i uvježbavanja nastavnih sadržaja. Udžbenik također sadrži točne matematičke tvrdnje, pravila i definicije. Naravno, sadrži i poticanje matematičkog govora, ali i široku lepezu tipova zadataka koji su prilagođeni različitim tipovima učenika. Također sadrži i potporu u digitalnoj inačici u kojoj dinamika dolazi u prvi plan. Na kraju svake cjeline nalaze se zadaci za samoprocjenu kao dio formativnog vrednovanja učenika. Učenik sam vrednuje svoju usvojenost matematičkih sadržaja iz pojedine cjeline. Pripremanje nastave kontinuiran je i složen proces. Zato smo izradili najbolje oblike metodičke podrške za sve alfa učitelje. Za svakog smo učitelja pripremili metodičke priručnike koji sadrže godišnji izvedbeni kurikulum prema školskom kalendaru razrađenom po mjesecima. U sklopu mjesečnih planiranja nalaze se i prijedlozi svih priprema. Svi oblici planiranja i pripremanja u priručniku potkripljeni su istaknutim i razrađenim odgojno-obrazovnim ishodima te međupredmetnim očekivanjima, kao i pomoć u primjeni kriterija vrednovanja. Sve što nastavu može pospješiti i kreativno obogatiti, pronađite u našim dodatnim materijalima. Zbirka zadataka u potpunosti prati sadržaj, ishode i očekivanja međupredmetnih tema drugog razreda osnovne škole. Zadaci su jasni i primjereni dobi učenika. Zbirka obiluje različitim vrstama zadataka koji su u nekim primjerima zahtjevniji od zadataka u udžbeniku. Komplet sadrži 10 ispita znanja. U svakom ispitu provjeravaju se jasno definirani obrazovni ishodi. Ispitni zadaci omogućavaju kvalitetno vrednovanje te su pokazatelj napredovanja svakoga učenika. Učiteljima su jasno istaknute kognitivne razine zahtjeva za svaki zadatak. Udžbenički komplet sadrži i udžbenik namijenjen učenicima kojima je određen primjereni program osnovnog odgoja i obrazovanja. Udžbenik pruža učenicima s teškoćama osjećaj jednakosti, a učiteljima omogućava jednostavnije i lakše davanje uputa i rada na satu.